timski rad u mom sportu je jako bitan. Da nema mojih saigračica, ni ja ne bih bila na ovom mjestu gdje sam sad. Za ove 4,5 godine zajedno smo prošli mnogo toga, od prve lige Republike Srpske do drugog mjesta u Premier ligi Bosne i Hercegovine gdje se trenutno nalazimo.